danas smo se ovdje okupili čelnici i županijske organizacije kako bismo se pripremili za nastupajuće parlamentarne izbore. Istina Bog, oni će biti kroz nekih godinu dana, ali da bismo dobro odradili svoj posao, moramo krenuti znatno ranije. Ono što osobno smatram da moramo učiniti, to je pokrenuti velike projekte i našim ljudima na terenu, bez obzira da li su oni glasači, ovi ili oni, osigurati da vide svjetlo na kraju tunela. Nakon ovog izlaganja gospođe Vesne Pusić da ipak treba biti malo optimizma u stranci i zato bih zamolio naše župane Štromara, Matiju Posavca i Borasa da obiđu sve naše županije i da se vide gdje oni rade, odnosno gdje HNS radi, što se događa. U njihovim županijama nezaposlenost pada 15%, a privlače sredstva iz EU, ostalim svim županijama su negativni trendovi. Samo oni da dođu i obiđu naše županije, vjera u HNS i naše ljude bi se povećala. Čuli smo sve ono što se od stranke očekuje u narednom periodu. Prvo, profiliranje ljudi na lokalnoj razini, samim time dobri i kvalitetni ljudi automatski dižu rejting stranke, sigurno je naš cilj 5% i više, i naravno isticanje dvije ključne teme. Prvo, radi se o novoj javnoj upravi, odnosno reorganizaciji države, i drugo, europski fondovi u našim sredinama.